Da da, Michael Seller je opet bio u shoppingu. Šta je kupovao? Kod njega nema malo blitva, malo kupire, malo salata. Taj kupuje uvijek isti proizvod, taj kupuje uvijek Bitcoin. Službeni podatak, sada je i službeno. Službeno Michael Seller, odnosno njegova kompanija MicroStrategy i svi dioničari te kompanije, između ostalog jedan BlackRock i tako dalje, mnogi velikani koji su suvlasnici microstrategy u ovom trenutku posjeduju 1% od ukupne količine koja ikad može postojati. Ok, 1% je u rukama microstrategy i Michael Saylora. Koliko postoje u vašim rukama, u rukama kriptozajednice, bojim se jako malo i da će zajednica shvatiti kad bude prekasno.